Nažalost, na početku ove godine, od koje svi očekujemo dobro, ali smo pomalo i na neki način pod upitnikom kako će se ona razvijati, prije svega kada je u pitanju kvaliteta života i kada je u pitanju financijsko i ekonomsko stanje svih naših sugrađana, mene je zaista zateklo, a onda i kao građanina i kao zastupnika, pa to ću podijeliti s javnošću i na sljedećoj sjednici Gradske skupštine to će biti točka dnevnog reda gdje ću pozvati gradonačelnika Tomaševića da sve cijene koje su podigli gradska komunalna poduzeća, gradske ustanove i sam grad Zagreb, a odnose se i prema građanima i prema obrtnicima, da se vrate na onaj, na onu razinu koju su imali 31. prosinca prošle godine. Pa ću podsjetiti da smo mi još od listopada suočeni sa jednim vrlo značajnim poskupljenjem odvoza otpada u gradu Zagrebu. Taj otpad je za većinu građana poskupio skoro do 200%. Najavljeno je i poskupljenje vode, na sreću još se nije dogodilo i nadam se da se neće ni dogoditi. Međutim, ono što je nekako potiho, bez nekih najava, nastupilo od 1. siječnja ove godine, dijelom se pravdajući konverzijom u euro, a dijelom poskupljujući bez nekih posebnih opravdanja, je jedno iznimno drastično poskupljenje usluga Zagreb parking. Pa ću spomenuti recimo da je, ne znam, parking u drugoj zoni, onaj koji plaćamo po satu, poskupio negdje sa 5 kuna na 5 kuna i 27, to je negdje 5,4%. Ali vam se, i to je možda ovako, kad gledamo u postocima, najmanje poskupljenje, ali su usluge u garažama poskupjele i do 200%, neke čak i 3 puta. Recimo, usluge u garaži Gorica, mjesečna karta je bila 250 kuna, sada je preko 750. U garaži Tuškanac, ono što je bilo 500 kuna, sada je preko 1000 kuna i tako dalje. Znači, radi se o jednom nenajavljenom, ničim opravdanom i drastičnom udaru na džepove građana. E sad, to je Zagreb parking. Ako pogledamo gradske knjižnice, šokantno je da su gradske knjižnice, recimo izdavanje iskaznice, članske iskaznice u knjižnici, poskupile za 13%. Sa 20 kuna, ne znam, na 22 kune i 26. Oko 10% je poskupljala je onaj članarina i tako dalje. U vremenu kada godinama svi nastojimo potaknuti građane da što više čitaju, mi im ovim ničim opravdanim poskupljenjem jedne gradske ustanove, i to nije malo poskupljenje kada govorimo o 10 ili 13%, otežavamo to čitanje. Podsjetit ću da smo prije nekih 5 godina u gradu Zagrebu uveli besplatnu članarinu za sve mlađe od 15 godina, želeći time potaknuti čitanje i provodili brojne kampanje i akcije, i sada vi ničim opravdanim poskupljenjima jednostavno od 1. siječnja otežavate i taj segment života. Neću nabrajati sve jer bi to predugo trajalo. Postoje na desetke poskupljenja koje je grad Zagreb preko svojih ustanova, preko javnih komunalnih poduzeća podignuo od 1. siječnja ove godine, ali ću samo spomenuti onaj najveći iznos, a to je poskupljenje ugostiteljskih terasa, koji je od 1. siječnja povećan za 8 puta, za 800%. E sad, ako vi ugostitelju povećate zakupninu za terasu 8 puta, što on može drugo nego za toliko povećati kavu, čaj, kapučino, sok i tako dalje. Znači, opet će se to preliti na džepove naših sugrađana. Znači, ovdje se suočavamo s jednom zaista, po meni, bešćutnom situacijom gdje gradska vlast nema osjećaj za trenutak u kojem živimo, gdje bezrazložno povećava cijene, jer recimo ključno opravdanje gradonačelnika Tomaševića zašto je povećao cijene Zagreb parkinga, da će ta sredstva iskoristiti za izgradnju novih garaža. Znamo da trenutno grad Zagreb nema niti jedan gotov projekt za izgradnju podzemnih garaža. E sad, kad će izraditi projektnu dokumentaciju, kad će raspisati, dobiti dozvolu, raspisati javni natječaj i započeti radove? Za nekoliko godina. A on je već sad počeo prikupljati sredstva za tako nešto. Naravno, ne radi se tu o sredstvima iz kojih će se graditi nove garaže, nego se radi, niti će se iz tih sredstava graditi nove gradske knjižnice, nego se radi o jednom brutalnom poskupljenju, udaru na građane, a sredstva će se vjerojatno potrošiti za plaćanje preskupih, štetnih kredita koje podiže trenutačna uprava Zagrebačkog holdinga.
Međutim, da bi apsurd ovih poskupljenja u gradu Zagrebu bio još slikovitiji, podsjetit ću da je gradonačelnik Tomašević svojim zaključkom od 1. rujna prošle godine bogatim teleoperaterima, znači tvrtkama koje su iznimno bogate, pojeftinio korištenje gradske infrastrukture za 31%. Znači, teleoperateri koji ovih dana vele da će šalju nam svima obavijesti da će korištenje njihovih usluga porasti negdje za 10% sukladno inflaciji, od rujna prošle godine gradu Zagrebu plaćaju 31% manje. I sad mi imamo apsurd da s jedne strane bezrazložno radi šatak na džepove Zagrepčana, a da bogatim tvrtkama koje su prvenstveno u stranom vlasništu i od kojih je recimo jedna u 2021. ostvarila 660 miliona kuna čiste dobiti. Da njima grad Zagreb za 31%, umjesto da im poskupi, umjesto da cijenu prema teleoperaterima grad Zagreb uskladi sa porastom inflacije kako oni usklađuju građanima, grad Zagreb njima od 1. rujna, doduše potiho ispod žita, nije transparentni gradonačelnik, o tome obavijestio je javnost. Sasvim slučajno sam to saznao. Prema tome, govorimo o jednoj apsurdnosti i ja ovdje sa ove presice, a to ću učiniti na sljedećoj sjednici gradske skupštine, pozivam gradonačelnika Tomaševića da sve cijene gradske uprave prema građanima, sve cijene gradskih ustanova i gradskih komunalnih poduzeća vrati na iznose koji su vrijedili 31. prosinca prošle godine, a da teleoperaterima poveća cijene, prije svega na iznos koji je bio do 1. rujna prošle godine, a onda da to povećanje još dodatno uskladi sa rastom inflacije. Pa ako treba, neka tu nadoknadi ono što je htio uzeti iz džepova Zagrepčana.